Nakon 17 godina Ford ponovo ima Pumu. Umjesto kupea to je sada SUV. On će popuniti prazninu između EcoSporta i nove Kuge. Prednja svjetla visoko na poklopcu motora referenca su na izvornu Pumu, a iznutra se vidi mnogo od Fiesta. Tu su i dodatne značajke, kao što su digitalni instrumenti ili masaža prednjih sjedala. Preslake se mogu skinuti kako bi se kombinirale boje ili jednostavno oprale. Prtljažnik je najveći u klasi sa savitljivom policom koja se oblikuje oko visokih predmeta u njemu. U početku će biti ponuđena u linijama Zetec, Titanium i Esteline, uz jednolitreni EcoBoost motor. Biće tri različite verzije motora, dvije snage i opcije blago hibrida. Osnovni benzinac, dizel i 7-stupanjski automatik s dvostrukim kvačilom stići će kasnije tijekom godine. Ford neće izlaziti s cijenama do salona u Frankfurtu koji se održava u rujnu.